Evo, tu smo. Velike ambicije, puno želje, puno ljubavi. Jedna moja drugarica koja se zove Valentina Obradović, inače dizajnerka koja je u posljednje vreme baš mnogo sarađivala sa Slađanom, rekla, molim vas, nemojte samo da to ode u neku patetiku, jer ovih dana sada i posle njene smrti više će pričati oni koji to ne zaslužuju nego oni koji su je voleli i koji treba da naglase sve lepo što je učinila, a što smo pomalo pri kraju njenog života mi ovde zaboravili. I nismo je bili dostojni. Priča o Slađani i meni počinje davne 80. godine kada radim na Studiju B emisiju Rock intervju. I upravo sam mi dao dobar šlagvort. Slađana je potpuno spremna, kao da će izaći na scenu, došla u Studio B na 23. sprat. Ja sam bila iznenađena i rekla sam joj, pa ovo je radio. Ona rekla, ne, ne, ja moram ovako da izgledam. I Slađana je jedna od retkih osoba na javnoj sceni koja nikada sebi nije dozvolila da se pojave u javnosti bez da izgleda tip-top. I uvek je to bilo drugačije i različito u odnosu na ono kako smo se mi odevali, jer ona je uvek imala taj jedan... Ne mogu da kažem estradni, nije to estradna. Ne, ona je imala jednu estetiku van sedišnu koju sad prate neke svetske zvezde. Ona je izgledala kao da će upravo početi da peva ariju iz Travijate. To je takva neka garderoba i s njom je uvek išla garderoberka. Za slučaj da se nešto pokvari i poremeti, da ona to namesti. Meni kao klinki to je bilo potpuno nadrealno, ali okej, poštovala sam. I jednom je došla isto u tim ranim radovima mojim sa violinom, jer mi tada nismo znali da Slađana virtuozno svira violinu i da u stvari njena karijera trebalo da bude potpuno drugačija. Ona je trebalo da bude neki ženski Paganini na ovim prostorima, ali zarazio rock'n'roll, dalje kriv Cajger, ko je kriv, ne znam. Uglavnom ona ode u pop rock. Žile, ajde samo ovo dalje kriv Cajger, pa onda da uvedemo u priču Dadu Topića koji nam je ovde na vezi, ali zašto se nasmira reka da li je kriv Cajger? Pa mislim, to je jedna mladalačka ljubav neverovatna bila. Oni su bili zajedno. To je bilo i burno, i napeto, i dramatično. E se sećaš onda kada si mi rekao da ćeš pisati knjigu? Da. I kada je rekao, ispisat ću sve o tom delu te muzike, kako sam ja doživio iz mog ugla, ja sam te pitao, hoćeš napisati nešto i o tim vanserijski lepim i talentovanim ženama. I moje prvo pitanje je da li će Slađana Milošević imati svoje mesto. Da, ona zaista spada u izrazito lepe, ajde, talentovano, to već svi znamo, ali je bila prelepa, bila je zgodna, nosila je i kogod da je napisao da ikona jeste. I Jelena moja juče, kad je čula da je Slađana umrla, rekla da je ona mnogo pre Marine Abramović zapravo postala to. Ona je to, Lady Gaga. Čekaj, Žiko, Marina Abramović rođena 46. Nema veze, ali ova je krenula u svoje sve tada. Izvini što ti upadam, ali da biste uspeli u medijima, nebitno koji mediji je u pitanju, morate da imate harizmu. Ne možete vi da napravite harizmu, ne možete vi da vičete ja sam taj, ja sam najbolji, sam najlepši. Vi to morate da nosite u sebi. A Slađana upravo bila harizmatična. Ona nije plenila, ja sam se sad iznenadila, videla sam je u nekom kao kupaćem kostimu na sceni. Nije Slađana igrala na to. Slađana je igrala na tu jednu scenu, mogu reći da ona na sebi nosila scenografiju i to je nešto što je bilo neverovatno. Setite se u Princezi, ona stvarno izgleda kao sad ćemo da je se setimo u Princezi. Dado, jutros kada sam najavljivao ceo ovaj deo razgovora, ja po svojim prijateljima imao sam utisak da je to u Hrvatskoj više odzvonilo nego ovde kod nas. Da je odlazak Slađane Milošević više među mojim prijateljima tamo nekako označen kao veliki gubitak kada je scena i kada je muzika u pitanju, mada i ovde je dosta ljudi pričalo o tome i nekako osjeća se seta među poklonicima dobrih stvari kada je muzička scena u pitanju ovde danas kod nas. Kako si ti primio ovu vest i odlazak, kažu rock'n'roll princeze, a i tvoje, pretpostavljam, iz duetske numere? Bilo je jako lijepo i divno živjeti sa njom. Mi smo 79. godine radili na jednom ovom albumu, to je bio neki naš početak. Poslije toga nas je Sanja Ilić nekako zavezao zauvek sa pesmom Princeza. Tako da, poslije toga smo imali još neke uspehe na nekim festivalima u Crnoj Gori, u Budvi i tako dalje. Međutim, to sve što kažete o Slađani stoji. Bila je to jedna velika žena, jako dobra u svemu što je radila, iz razloga što je nikad nije bila zadovoljna sa malim, ona je uvijek do savršenstva izrađivala svoje projekte i hvala Bogu u tome uspevala, tako da svi mi koji smo je voljeli i voljeli raditi sa njom, znali smo da sve što uradimo bit će nekako veliko poštivano za jedno dugo vreme, tako da ja Slađanu nosim i nosit ću u srcu kao jednu drugaricu koja je puno utjecala i na neke faze moga rada i verujem da to što ste rekli u Hrvatskoj su je jako voljeli, imala je puno poklonika. To su ljudi koji su već od prvog trenutka prepoznali njenu veličinu i njenu vrednost i nosit će svakako svi u dugoj, dugoj lepoj uspomeni. Ja nisam nikada, nažalost, imala priliku da je upoznam, ali da sam bila te sreće, volila bih da je pitam kako se ona nosila sa svojom različitošću, sa svojom hrabrošću, sa time što nisu uvek razumeli. Je li njoj to teško padalo ili je baš to naprotiv motivisalo i inspirisalo? Ma naprosto ona je bila rođeni borac, ona je znala uspostaviti trendove i nekako svoju ulogu u svom životu je vodila beskompromisno, uvijek je bila pobednik, znala je zašto i kako i na koji način. Prema tome, njen talent i njena želja za uspehom bile su neverovatni, tako da je to je bila Slađana, to je ono što je nju krasilo i to je što je ona u šta je ulagala cijeli svoj život i svoj talent. Mogu nešto samo da pitam na konto one princeze i na konto pesme, te kaže kompozitor te iste numere da je bilo sreće po popularnosti kada ste došli tamo na taj izbor za pesmu Evrovizije, vi ste bili najpopularnija numera. Nekako po ključu se tada biralo, niste imali sreće da odete, da predstavljate Jugoslaviju na pesmi Evrovizije, a kompozitor kaže, pošto je tad već bilo prevedeno, da je otišla tamo, ja bi sad živeo u Americi i živeo tantijema te velike pesme koji bi uspeh tamo to sve napravilo. Kako ti doživljavaš taj mogući uspeh, taj neuspeh za prolazak na pesme Evrovizije i tu veliku pesmu Princeza? Pa samim tim sve što se dogodilo bilo je vezano za jednu izvanrednu lepotu te pjesme i za izvedbu i interpretaciju koju smo Slađana i ja napravili. Sve se nekako poklopilo u pravom trenutku. Činjenica da nismo išli na Eurosong ne umanjuje lepotu i trajanje toj pesmi. Ona se je uvrstila u knjigu Evergreena i tako će verovatno tamo i ostati. Dado, volimo te puno da nekako još dugo držiš ovu pesmu sa sobom, nosiš i kao uspomenu na Slađanu i da nam se javljaš što češće, da nam dolaziš da uživamo u tvojoj muzici. Hvala puno. Svakako je dogovoreno. Da. Poštovanje je prijetno. Duco, Žiko, pesma Princeza. Evo, u stvari, vratit ću tebe, pošto si žensko. Prvo ću tebe da vratim. Kada pričamo o Slađani, ovako se oblačila, ne mislim ja da je to u tom formatu. Ta seksi dama i ta pesma koja dođe ja sam seksi dama i ja sve mogu sama, to je 30 godina pre svih ovih koji kažu žena može sama i treba sama, nemojte je procjenjivati samo na osnovu izgleda, nego na osnovu onoga što radi i kako razmišlja. I to je bila Slađanina ideja i Slađanina moć u tom trenutku u medijima. Ona je imala raskošan talenat. Raskošan talenat ima i Dado Topić, koga svi znamo iz Tajma i Makedonije. Onda nam je bilo čudno otkud on u jednoj pop pesmi, pa još pop baladi. I svakom slučaju neverovatan kompozitorski talenat Sanje Ilića, koji je tu numeru komponovao. Ja ne znam ko je pisao tekst. I ja se sećam tog spota u hitu meseca, jedan veliki beli klavir, to je čuveni beli klavir koji posle neki reditelj ukrao i odno iz televizije. I tu sad njih dvoje na sceni ide naravno playback i potpuna jedna tišina koja zavlada među publikom koja je tu prisutno. To je bilo 200-300 pubertetlija koji su gledali to. I ta jedna... I ti među njima skoro u pubertetu. Ja uvek na bini u pubertetu. Dobro, dobro. Ja na bini u pubertetu. Ali taj patent izbora za pesmu Eurovizije u tadašnjoj Jugoslaviji je bio imbecilan. Jer to je, znači, 6-7, nije važno, TV centara, pa onda ti TV centri daju svoj predlog, pa se onda oni kobojagi takmiče, a oni se po ključu dogovore koji ide dalje, jer onda sledeće... Ništa se nije promenilo danas do pre, nego da reci mi za ovu veliku pesmu, to mi reci. Moram ovo sad da kažem, prosto sam isprovocirao. Ko će meni sad da objasni da mi u zemlji od 22 miliona imamo jedno veče sa 10-ak numera, da ih izaberemo ko će na Euroviziji, a u veseloj Srbiji, koja je dobacuje do 7 i nešto miliona, mi 3 dana biramo pesmu Eurovizije, i to za takmičenje koje nema težinu kada je u pitanju promocija muzike, koje je samo jedan veliki TV show koji se gleda pred milijardu ljudi, i sad ja stanem i kažem, i onda svi oni završi na sudu, ja ne mogu da verujem. A, dobro. Izbegla mi je ovo pitanje, ali Žiko, tebi ću da pitam. Ti si i u to... Ja ne znam koliko si... Evo, sad dok si tu, rekao si mi, ali ja nisam sarađivao sa njom, zašto ja da dođem? Ja kažem, zato što si jedan od najvećih u tom domenu novog talasa pop muzike ovde. On je od pre novog talasa. Koliko grupa Zana postoji? 44 godine. 44 godine. Nisi sarađivao sa Slađanom Milošević, ali si bio... Kao autor muzike ne, i to mi je žao. I sa ove distance i ranije, dok je ona funkcionisala. Moje mišljenje, evo, da budem kratak, i zaista je Duca mnogo pozvanija da priča o Slađi. Ono što je nju koštalo neke veće karijere, to je bila ta svojeglavost koju je ona nosila i privatno i poslovno, i kao umetnik i kao čovjek. Ona nije dopuštala nikakve manipulacije sa njom. Znači, ja sam nju upoznao kad je ona kretala, ona je 55. godište, ja sam 57. Kući kod Marine Tucaković sam je upoznao, i znam da je spremala se da ode na Beogradsku hroniku, i njoj je Marina, ne mogu naravno, ipak je ovo medij, ozbiljan, ne mogu da kažem šta je nagovarala, i nju je Slađana gledala sve vreme ovako i rekla, slušaj, ja sam luda, brate, nisam ja toliko, ne mogu, bre, Marina, nema šanse, ali onda možda zamisliš kakva je ideja pala Marini, i Marina je inače bila poznata po tim neverovatnim situacijama. Da, onda je relativno, da li je koštalo, ja odavde iz daleka i ne poznajući opet, mislim da je ona bila načista sa svojim izborima, možda je koštalo s polja gledano, postigla bi više. Pa hoću da ti kažem da je mogla da napravi u muzičkom smislu mnogo bogatiju karijeru. A možda ne bi bila ona. Jer ti sada kad sabereš njene pesme, nije to sad opus od, ne znam, u pesama, ne. Dobro, da te pitam onda, je li istina... Mogu ja samo nešto, ako me pustite, samo jednu rečenicu. Radi se o tome da u to vreme na muzičkoj sceni Jugoslavije svi se druže i nema veze što Žika peva Dodirni mi kolena, što Idoli pevaju Plastiku, Bajaga, ne znam šta. Dobro, nije Riblja Čorba baš bila u ekipi i nije Bregović bio u ekipi, ali ova neka gradska, beogradska, zagrebačka scena... Tu te čekam da to pričaš na Euroviziji. Pa moram i Euroviziji, ipak sam ja... Ajde, bila nekada. Ajde, i to je nešto što vi ne možete da shvatite. Znači, on sarađuje sa Marinom. Marina u tom trenutku ne piše narodnjake. Ona piše za Zanu najviše, i negde ja mislim da je Marinu promovisala ta činjenica Dodirni mi kolena, Pepito pantalone, sve živo. To je Marinin bio identitet. Kako i zašto ta prokleta lova uđe u muziku i krene da odvraća prave rokere i pankere u tu estradnu priču, i onda oni pišu za narodnjake, ovi daju pare narodnjacima, narodnjaci na kamionima, pune stadione, sviraju gde stigneš, a ovi rokeri odu. I sad vi kad biste seli s njima, kao što sam ja imala prilike da sednem van scene, pa oni dovate gitare i krenu da pevaju. To je ozbiljan jam session, ali vi za to niste znali, a ja se osjećam divno danas jer sam najmlađa od ovih koji su pominjeni. Da ti kažem, ja se osjećam divno što ste vas dvoje tu sad u studiju, i hoću da vratim, a sretaćemo se i van ovoga. U svakoj emisiji koju sam radio, moram i sebi, Slađana je bila 2 puta gost, to je za mene bila pohvala. prvi put, čak i tamo na toj televiziji Pink, gde je retko dolazila, došla je da odsvira te svoje pesme. Ja sam to shvatio kao privilegiju da pričam sa jednom velikom ženom. Hoću to da vratimo sad na taj, ne pričajući Lady Gaga i Madoni, samo kako su se oblačile. Hoću na taj njen, ipak na tu njenu borbu za prava. I to je negde za prava tada žena, posle za prava umetnice. Ona je napisala knjigu i rekla, ja nisam još, ja sam umetnik, ja hoću da razmišljam, hoću da filozofiram, hoću da radim nešto izvan konteksta samo jedne lepe žene i jedne žene koja peva hitove. Pa istina, istina. Slađana je jedna od retkih osoba na toj sceni popularne muzike koja je izuzetno obrazovana, koja je vrlo dobro znala šta, kad i kako govori i kad i kako kod koga dolazi u goste. Tako da te verovatno prepoznala kao budućeg harizmatičnog voditelja. Ne, kao velikog fana, kao velikog fana. Ne, nije ona, ne, ona je volela da je ljudi vole, ali nije to njoj bio reper. Ona se recimo pojavila na Žurci, to je jesen 78. Mi smo krenuli u gimnaziju kod Emila Holcera. Tu su svirali i Orgazam, i Idoli, i Šarlo. To je jedna kuća na nekom Lekinom brdu, tako negde. Počela je škola, mi idemo na maturi smo i ona je došla. Mi smo bili iznenađeni šta će ona ovde. Mi smo je doživljavali kao neku pop pevačicu. Međutim, ona je bila sva utegnuta u kožu i vrlo nam je jasno stavila do znanja da ona pripada tu toj muzici. I sad toga se ne sjećam s kim se je dogovarala da je pravi pesmu. Ali je tu i ona pevala s njima, to je u jednoj sobi, to velika kuća na 2 sprata, pa je dole u nekoj sobi bio kompletan ono... Ne moraš sve da nam kažeš šta je bilo. Tako, tu je bilo neko... I tu sam se ja recimo upoznala sa Vladom Divljanom i rešili smo da budemo... Ko je bio najharizmatičniji u tom svetu? Mislim, kad tako pričaš o tom... Ili ta ideja da se svi druže je nekako stvorila tu jednu muzičku scenu gde su svi povukli nešto iz toga. Pa možda su svi bili harizmatični, razlikovali su se po tome koliko znaju. Pored Slađane, Vlada Divljan je mnogo toga znao, koja je bio izuzetno nezgodan za bilo kakvu komunikaciju i on je puno znao. Možda još malo nezgodniji od njega je Cane, koji je jedan, ja mislim, od najnačitanijih i najobrazovanijih rokera, što niko ne veruje. Gile zna najviše o muzici, Šaper i Krle su slučajno zalutali u tu priču. Što se tiče muziciranja, pošto je Žika sad pored mene, mislim da su u tom trenutku oni Radovan jedini znali da sviraju. Stvarno? Pa tako me... A čekaj, a što se tiče Šmekeraja i to? A pa mislim Divljan. A sve su to bili. Čekaj, svi su šmekeri, ali je najveći šmeker Vlada Divljan. On je ono predratni beogradski džentlmen i sve one padaju u nesvest. Nijedna ne može dodali. Ja se izvinjavam to zato što liči na mene, zar ne? Apsolutno. Ne sporim uopšte. Samo reći da pitam da li će imati Nenada Radujevića na vezi, što nam je jako bitno. Dobro. Žile. I evo i Duca. Vidim da si tvrda rock'n'roll linija i to mi je jasno. Ja sam punker ipak. Pa dobro. Žika nije punker, ali ja jesam. Hoću da vas pitam, iz Slađaninog opusa, koje su vam pesme onako za koje biste rekli, evo moj drug, Nikola, sad dođe, kaže, nisam nikad odvrnuo nju, ali shvatio sam da smo sada u populaciji -1 u odnosu na one koji su kvalitetnija, koji su nas napustili. Koja bi to bila? Pošto sam punker, onda je to Miki Miki, ali pošto sam... Ali Amsterdam? Ne, Amsterdam. Meni nije Amsterdam, meni Miki Miki bolje, zato što ono onakog... Znate Amsterdam kada Cajger iza nje ulazi u kadar? Znam. O, kakva je to slika. Juče sam negde zakačio na društvenoj mreži. Je li to tvoje, Amsterdam? Da, to mi je, to nosi energija, neverovatna energija. Ali pošto sam ja ipak devojčica, onda ipak najviše volim Princezu, možda zato što je tu i Dado koji me podsjeća na gimnaziju i Makedonija i sve, i onda mi je nekako Princeza neka i muzičko i scensko i kako god hoćete kruna neke popularne muzike kod nas i ono što volim, a to je taj veliki hit za milion godina gde Slađana stvarno ima savršenu solo dionicu. Da. Nenad nam je na vezi. Ili Nenad na vezi, mogu Nenad Radujević. Nekako imam utisak da pored vas. Čekaj, ali to Neša Japanac? Ne, Neša Japanac. Nenad Klik, ove što si vodila kod njega reviju. Nenade, zamisli, Duca te unapredila u Nešu Japanac. Pusti je. E, Nenade, kratko, nemamo puno vremena sada, a dogovorili smo se, moda nisu samo krpice. E, dobro, uvek poruka ide ispred mode kada si ti u pitanju. Molim te, imam utisak da je pored muzičke industrije i pored nas svakidašnjih, pored nas iz onog vremena novog talasa, nekako modna scena najviše odreagovala na odlazak Slađane Miloševića. Sigurno, i ja isto pratim sve što se dešava, ali ja bih potpuno bio, to rekao bih da je pored svoje muzičke karijere, ona imala zaista paralelno i tu veliku, možemo reći, modnu karijeru, odnosno ogroman modni uticaj. Ja mislim da nije postojao dizajner i modni kreator na ovom u našem regionu koji nije poželao da sarađuje sa njom. A s druge strane, svako od njih koji je rastao u tom vremenu će reći da je Slađana Milošević imala sigurno neki uticaj na njihovu karijeru. Svakako, i ja sam zavoleo modu upravo zahvaljujući njoj i pratići sve ono što je ona radila 80-ih godina. Imala je neverovatne transformacije i možemo sigurno reći da se mogla meriti sa svim svetskim zvezdama iz tog vremena. Od disko diva iz tog vremena do one same, kasnije 80-ih i sa Annie Lennox i Blondie, i potpuno sam, gledajući sad njene snimke, siguran da je mogla na tu temu da se poredi sa svim svetskim zvezdama. Žika nam je sad rekao da je sarađujući sa muzičarima bila teška u smislu da nije pristajala na kompromise i nije davala da je niko vozi u pravcu kojem ona ne želi. Je li takva bila i u saradnji u modnom svetu ili se lakše komuniciralo? Pa bila je svakako vrlo zahtevna, nećemo sad reći da je bila teška, ali vrlo je zahtevna, ali ja iskreno vam kažem, volim da radim s ljudima koji znaju šta hoće. Tako da meni nije bilo problem da saslušam njene ideje, da pokušam to da realizujemo, da prilagodimo nekoj realnosti. To su uvek bile neke neverovatne ideje, a znam da je sa kreatorima ono uvek vodila tu bitku da izgura tu neku svoju ideju, ali moram da kažem da je zapravo ona umela da prepozna i otkriva nove dizajnere, maltene paralelno kako je Klik i na Fashion Weeku se pojavio neko novo ime, a eto nje javlja se i kaže ovi su mi zanimljivi, i onda u toj saradnji nekako su izrastale sjajne kreacije koje ona ne samo umela da nosi, nego je promovisala te dizajnere i opšte modu kao takvu, tako da imamo ogromnu zahvalnost za sve ono što je uradila i na modnom dvoru. Vidim da si naučio brzo da pričaš zato što znaš da si kod nas ovde u emisiji, jer možemo da ti uzmemo rečenicu. Ej, čekaj, samo nešto da ti kažem, pa ćemo o tome da pričamo naknadno. Ovde kod nas u studiju je Duca Marković i gospodin Žile Zana, neko koji je takođe prisutan na tim nekim modnim dešavanjima, jer i boje svojom muzikom i svojom pojavom i taj modni svet, a moda nije da nije deo života. Mora da bude kao takva, inače je apsurdno ako nije to. Hoću ovo da te pitam, ali zbog svega toga što je Slađana uradila za modu i to šta je bilo u modi, Fashion Week, direktor modnog studija Klik, ovo sad samo pitam radi publike, a morat ćeš to, jer svi insistiramo, hoće biti neka revija koja je posvećena Slađani? Pa moram pre svega da kažem da je Slađana Milošević prva dobitnica naše nagrade za doprinos razvoju mode kao umetnosti. Vrlo sam srećan zbog toga što će to ostati i u njenoj biografiji i za sve nas. I naravno kao tako zaslužuje i takako pažnju i sigurno sam sad na ovom Fashion Weeku koji sad za 10-ak dana nećemo uspeti, ali za sledeći Fashion Week sigurno ćemo spremiti jednu reviju specijalnu za nju, jer ona zaslužila kao osoba u svakom slučaju i koliko nas inspirisala i dan danas. Evo, jučer stigno gledam te njene razne fotografije, stvarno neverovatne transformacije, i bit će mi drago da zavdajem dizajnerima upravo iz tih njenih raznih faza, da vidim kako će odgovoriti na te teme, jer mislim da je stvarno ostavila neiscrpne inspiracije. Razumeli smo, čekaj, samo, znaš šta moraš da razumeš? Da imamo danas punu gostiju, hoćemo da, evo, to smo osvestili da praviš reviju i to nam je dobro. Međutim, Duca ima nešto da te pita. Ćao, Nešo, izvini što ne znam kako se prezivaš. Ono što je bitno kad je u pitanju Slađana i njena muzika, to je da nema granice. I ono što je meni sad u ovom trenutku palo na pamet, ti razmisli, pre nje žena koja je pevala na jedan drugi način fantastično, koja je izgledala fantastično, je bila Josipa Licac. I zar ne bi bilo dobro da napraviš reviju koja će da spoji Zagreb i Beograd, a da inspiracija budu upravo njih dve koje su stvarno obeležile muzičku scenu u novim prostorima unazad 50-60. Evo, i Nena će da kaže, hoće, ti pozovi Josipu, dogovori se s njom da dođe u Beograd i mi ćemo sve to da realizujemo. Ne moram, idemo mi i u Zagreb i u Beograd, kako nisi shvatio. Duca mi je ušla u glavu i zna već moje ideje, ali ja ne želim da ih otkrivam dok ne približim to nekoj realizaciji, tako da ćemo to ostaviti kao neku sjajnu ideju, a nadam se da ćemo uspjeti da je ostvarimo, ali ćemo ćutati o tome, jer više volim da se te ideje kuvaju u moje glavi, da onda kada mislimo da je realizujemo, da to objedinimo, ali mislim da je Slađana u raznim svojim intervjuima pominjala i Josipu Licac kao važnu osobu iz tog vremena. Omiljena pesma Slađane Milošević. Omiljena pesma Slađane Milošević. Ali samo moment, moramo Boško i ja da vodimo tu reviju, nemoj da zaboraviš. Hvala, Ducu. Omiljena pesma Slađane Milošević, nešto? Fantastično putovanje i moram da se zaslovim na fantastično putovanje koje nam je omogućila kroz celu njenu karijeru i uz njenu muziku, uz njenu modu i sve ono što imao sam prilikom sarađujem sa njom i stvarno je hvala na tom fantastičnom putovanju koje nam je podarila za naše živote. Hvala, Nede. Hvala. Duco. Ajde. Ja sam našla tezgo. Ćao. Ej, Žiko, ostalo nam je toliko vremena da nam kažete još nešto što mi nismo dokučili da vas pitamo. Ajmo ovo o granicama što je Duca rekla. To je bilo vreme koje nije poznavalo granice, te žurke koje opisujete. Evo nas danas ovde. Kako smo došli i imali šanse da se vratimo na fabričko podešavanje? Ja mislim da ne i mislim da to ne bi bilo dobro. Apsolutno sam ubeđen da mi smo... Pa mislim te granice opet, sad ćemo mi opet zajedno, ako sam dobro... Ne, mislim na muzičke granice, mislim na umetnost i muziku kako je bilo u to vreme. Pa ona je univerzalna, ona nema granice. Umetnost, muzika, to ne postoje granice za tu vrstu dela. Ali jeste drugačija scena. Drugačija scena, oni imaju svoju, mi imamo našu scenu, svi imamo svoje scene, oni dolaze kod nas, mi u mnogo manjem obimu odlazimo kod njih i to je tako kako je i da li će se to popraviti, to je stvar vremena. I za jedan drugi razgovor. Finalna rečenica Slađana Miloševića. Žao mi je što nisam sarađivao sa njom u poslu koji se zove show biznis, u pravljenju za nju, pesama, to mi je žao, iskreno. Mislim da je ona inspirativna osoba i sigurno bi iznedrila neki novi hit zajedno sa mnom. Koju bi joj ti pesmu dao svoju, od svih onih hitova daš Slađani, ovo da sam znao dao bi Slađani da peva. Da li čuješ, da li osjećaš, recimo, to je ono meni light za nju. Treba mi nešto da odzvoni u medijima, evo ovo sad ide kao naslov. Slađana je trebala da peva, šalim se. Je li istina da je bila za nju napisana pesma Ljulja me nežno? To ne znam, to bi te slagao. Kažu da je bila napisana za nju, Ljulja me nežno. Ali zvaću Olivera čim izađem iz studija. Što će da me, ako nije tačno. Ja samo jednu rečenicu vezano za ove granice. Ono što jeste i što se nikada nije promenilo, čemu je pripadala i Slađana, i Žika, i ja, i vi ovde u studiju, i čini mi se velika većina ljudi koji razume naš jezik, jeste da igra rock'n'roll cela Jugoslavija i to nikada niko ničim nije uspeo da promeni i neće. Dobro. Slažem se. Ja imam jedno drugo. Igra rock'n'roll cela Jugoslavija, ja imam recept za ljubav, a poslije će na ovu temu i Slađana Milošević i mnogi drugi stvari da nam kaže gospodin Nestor. I onda dođe Ljulja me nežno. Ljulja me nežno. Recept za ljubav, pa Ljulja me nežno. Ej, prepodnevna emisija. Ipak sam ja DJ. Čitala si Canetovu poeziju sinoć kratko. Cane ima, neće mi zameriti, ima težinu pesničku koju je u prošlom veku imao Rade Drainac. I njegova poezija upravo jeste refleksija onoga u čemu mi živimo i pokušaj da nas probudi. Jer on ipak iznad svega želi da mi svi budemo slobodni. Sljedeći put pričamo o Canetovi poeziji sa Canetom i sa tobom. Recept za ljubav. Idemo dalje. Hvala vam puno. Puno gostiju danas, ali nadam se da smo i po ideji gde smo stavili ovu vest, stavili ono što kako treba. Ja ću da otkrijem jednom kada budem gost, ali jednom. Sad ću da otkriješ. Ti nosiš takvu energiju, čoveče. Znam kad zoveš Jelenu, to je strašno. Ja kažem juče, on kaže, pa ne znam, nisam sređivao. Ja kažem, ma nema šta, trebaš mi dođi. Reci mi za ljubav.